Moramo prokomentarisati ove ovce iznad Prijepolja, ali ovo su naslovi štampe ovog nedeljnog jutra. Joanikije nasledio Amfilohija, za teška vremena potreban nam je svaki čovek. Predavanja uživo nemaju alternativu, režim ne razume drugi jezik, sem jezika otvorenog bunta. Ove i ostale aktualne teme iz medija komentariše Jelena Tušup, direktorka razvoja sajta Nova.rs. Jelena, pa dobro jutro i dobro nam došla. Dobro jutro, bolje vas našla, Danilo. E, pa sad ja bih treba da krenemo i negde cilj ovog prelistavanja, prelistavamo dnevnu štampu, nego bih ja voleo da prokomentarišemo prilog naše Snježane Ostojić, koja je posetila selo Jadovnik iznad Prijepolja. 700.000 dinara za 6 meseci zaradi čoban, broji ovce. Jelena, videla si radno vreme, ujutru ih izvede, vrati, ima pauzu za ručak, sijestu, što bi rekli Španci, izvede ih posle ručka i do 7 je gotovo. Bukvalno izgleda kao posao i snova. Znači, poneseš naramak knjiga, telefon, izvedeš ovce, uživaš u prirodi, isključiš telefon i vratiš se kući uveče sam srećan. Sad mene brine što si ti se udala u razmišljanju za svega 2-3 minuta, ti si već knjige spakovala. Moram da priznam da je vrlo atraktivno izgledalo. A zbog čega nema ljudi koji da se prijave na ovaj posao? Da li su ljudi u potpunosti zanemarili selo kao mesto za život i neku budućnost? Mislim da ljudi sve te poslove na selu, i branje i čuvanje stoke, smatraju izuzetno fizički teškim i nekako im deluje lakše da zarade manje para mučeći se manje. Tako da pretpostavljam da je razlog to što većina ljudi tako razmišlja, nažalost. Sada ćemo vidjeti da li će nas naslovi iz dnevne štampe možda poterati i pogurati baš ka čuvanju ovaca. Ne, svaki dan. Kada si vidjela jutro sa naslovne dnevne štampe, tu imamo sednicu glavnog odbora SNS-a, onda Sabor Srpske pravoslavne crkve, koji je saopštio svoju odluku o članovima sinoda i novim episkopima. Šta je tebi tu veći utisak? Glavni odbor SNS-a ili, kako kaže danas, do dušu vikend izdanje, opšti rat u SPC-u? Pa, s obzirom na to da se na glavnom odboru SNS-a nije desilo ništa epohalno, u smislu ništa što nismo očekivali, pokajao se ko je trebalo da se pokaje, pomilovan je onaj ko je trebalo da bude pomilovan. Meni je iskreno mnogo veći utisak ovo što se desilo sa Krivokapićem i Srpskom pravoslavnom crkvom, iz više razloga, a jedan razlog koji nam je možda ostao malo i prikriven jeste činjenica da je Joanikije izabran za mitropolita uprkos jasnom protivljenju Irineja Bulovića, koji je, kao što znamo, mentor i duhovni otac patrijarha Porfirija. I sad kada je Porfirije izabran za patrijarha, deo javnosti očekivao da će to značiti da će uticaj Irineja Bulovića, inače jednog od najuticajnijih episkopa u SPC, dalje jačati, ali činjenica da je Porfirije izabrao da ne ispoštuje taj neki njegov zahtev, govori u prilog toga da će tek u SPC verovatno da bude zanimljivo u narednim danima i godinama. Kako si uopšte sad neko kako je, ti si novljanka u našim redovima, blago tebi. Neki smo odrastali gledajući ovce, neki ste odrastali gledajući u morsku pučinu. Kako si ti ispratila to uopšte, tu neplaniranu, nenajavljenu zapravo, a planiranu posetu premijera Krivokapića? Bilo je tu naslova gde se pominje i državni udar, pa iz DF-a, ukoliko ne grešim, kažu da niko neće bolje urušiti crnogorsku vladu do samog premijera crnogorske vlade. Pa ono što se dešava u Crnoj Gori je zapravo nastavak tenzija koje su prisutne zadnjih 15-20 godina i koje je bivši režim Mila Đukanovića generisao kako bi ostao na vlasti. Dakle, budući da sam iz Crne Gore i da nekako i lično mi je vrlo stalo do svega što se tamo dešava, mogu da kažem da je prosto način na koji su te tenzije izazivane je doprineo tome da i u sadašnjoj vladi, u sadašnjoj vladajućoj koaliciji postoje te tenzije. S jedne strane imate Krivokapića, koji je čoveka koji je uspeo da zbaci Đukanovića sa vlasti. Sa druge strane imate u njegovoj koaliciji ljude koji su to pokušavali 10-15 godina i nisu uspeli i koji pokušavaju da nekako ustoliče svoj uticaj zakulisno preko Beograda na Krivokapića, i mislim da je ovo neki moment u kome će se pokazati da li je ta vlada zaista jaka i stabilna i da li će se održati ili neće, i da je ovo jedan od većih izazova. Tim pre što se očigledno protiv Krivokapića okrenuo i deo SPC, koji je do sada podržavao i na neki način i doprineo tome da se formira sadašnja vlada. Kako ti tumačiš što smo... Ispratili smo, premijer Krivokapić je došao da agituje za Joanikija da bude novi mitropolit na Cetinju, a onda smo imali i odgovor s druge strane, molim vas, ne agitujte za mene. Pa dobro, to je sad malo i verovatno i pozorište, ali ono što bih ja rekla je da njih dvojica jednostavno moraju da rade zajedno, sukobili se ili ne, prosto zbog nivoa tih tenzija koje u Crnoj Gori i dalje očigledno postoje i zbog činjenice da i unutar vladajuće koalicije i sadašnje opozicije postoje ljudi kojima je veoma interesu da se te tenzije održe i da se prodube, ne bi li se vlada poljuljala. Pričat ćemo mi nešto kasnije sa Bobanom Stojanovićem o sljedećoj temi o kojoj ću da razgovaram ovog jutra i sa tobom, jeste upravo taj glavni odbor SNS-a. I imate jedna fotografija koju ćemo sada da ti prikažemo, koja je apsolutni hit na društvenim mrežama. Ja mislim da znaš i o kojoj fotografiji zapravo reč. Naime, iako je nova, ajde da kažemo, zvezda u redovima Srpske napredne stranke Aleksandar Šapić, koji je pripojio svoj spas sa SNS-om, nekom je, kako se to kaže rečnikom sajta, oteo popularnost, slavu. Oteo mu je binu, da. Oteo mu je binu, a reč je o zamjeniku gradonačelnika Goranu Vesiću, koji mirno sedi dok ostali njegovi partijski drugovi stoji i aplauzom pozdravljaju Aleksandra Šapića, koji je postao novi član Srpske napredne stranke. Da li je ovo onaj slučaj, Jelena, kada fotografija govori više od 1000 reči? Pa dobro, apsolutno svima koji žive u Srbiji je jasno koliko se Goran Vesić trudio. Zaista, mislim, treba ga pohvaliti za toliki trud da bude kandidat za gradonačelnika Beograda i koliko on to želi. Ali prosto verujem da istraživanje javnog mnjenja koje predsjednik vrlo posvećeno čita pokazuju da ne bi rezultat bio baš najbolji. I mislim da je dolazak Šapić u SNS zapravo početak jedne faze u kojoj je predsjednik na neki način svojim lojalnim članovima poručio i da među njih 750.000 nema nikog dovoljno dobrog da izađe na megdan opoziciju u Beogradu i to je onako, verujem, njih dosta sve, kako bi se reklo ovim kafanskim rečnikom, smorilo. I verujem da ćemo tek gledati te neke sukobe unutar SNS-a koji su prikriveni preko njihovih medija i tako dalje, gde će se odmeravati snage i bojim se da Šapić neće naići na neku veliku dobrodošlicu u celoj toj priči. A kome će ovo više značiti? SNS-u ili možda Šapićevoj političkoj karijeri? Pa mislim da dosta toga zavisi od toga kako će sam Šapić da se nosi sa svim pritiscima koji ga čekaju i sa činjenicom da su mnogi ljudi razočarani što nisu na njegovom mjestu. Tako da od neke njegove političke veštine unutar tog ogromnog sistema, kompleksnog, na čijem čelu stoji jedan čovjek, zavisi zapravo šta će biti i sa njim i sa njegovim političkim prijateljem. Jelena, baš to kad ste rekli stoji, sad da li ćemo na ti ili na vi? Na ti. Na ti. Jelena, ista smo kući. Ista smo kući. Sad kada si rekla stoji jedan čovjek, negde mi je odmah prošlo kroz glavu da se možda šalje i poruka da sve u životu prolazi, sve se menja, pa i pristalice, članovi glavnog odbora SNS-a, ali samo jedan čovek će tu biti konstanta. Pa ja mislim da će tog jednog čoveka u budućnosti sve više da boli glava, pošto prosto mislim da SNS nije partija u koju je mnogo ljudi ušlo iz neke ljubavi i posvećenosti ideologije, nego tu postoje različiti interes. Srbija je mala i sve više siromašna zemlja koja postaje previše mala da bi se svi ti interesi potkrepili. Tako da ono što mislim jeste da Vučiću i SNS-u mnogo više preti neka opasnost iz samog cepanja iznutra nego, nažalost, od bilo koga spolja. Tamo da damo teaser za zadovoljno.rs. To sad možda bude najava za tekst. Svaki brak iskoristi, ima ograničeni rok trajanja. Zanima me samo još kratko, još jedno pitanje u vezi sa ovom temom. Gde vidiš Šapića? Na čelu nekog glavnog odbora beogradskih naprednjaka ili zaista na mestu gradonačelnika Beograda? Pa iskreno... Možda to dvojno isključuje jedno drugo. Mislim da oni u ovom trenutku nemaju nekog profilisanog boljeg kandidata od Šapića za gradonačelnika Beograda, ali pošto ima još dosta meseci do izbora, ostaje da se vidi. Mislim, taj jedan čovjek uvek ima neko iznenađenje u rukavu, uvek voli da se suprotstavi očekivanjima svih, tako da me ne bi iznenadilo ni da opet izvuče nekog poput aktualnog gradonačelnika. Očekuje nas neki verovatno zaplet. Dramski. Biće zanimljivo. Biće zanimljivo. Listamo i sad i politiku nedeljno izdanje. I tema nedelje zapravo jeste studiranje u vreme pandemije. Naslov je predavanja uživo nemaju alternativu. To je tekst Dragane Jokić-Stamenković. Kažu u aktualnoj akademskoj godini fakulteti i predavači na većini univerziteta u Srbiji bolje su se organizovali, sproveli nastavu na daljinu, nego što je to bio slučaj lane na početku pandemije, stavi i studenta i profesora ali saglasni su da živu reč i kontakt u četiri oka ne može ništa da zameni. Pa ko će nas, Jelena, lečiti, od koga će naša deca učiti, s obzirom da i osnovci i srednjoškolci, pa evo i studenti već godinu i po dana, uskoro će biti i 2 godine, uče na daljinu? Pa dobro, mislim, ja se nadam da će sa porastom vakcinacije i sa smanjenjem nivoa prisutnosti korone u društvu to da se vrati na staro. Ono što mene više brine iskreno je ko će nas lečiti, s obzirom na činjenicu kako su lekari, medicinske sestre i ostalo osoblje tretirani u ovoj državi, koliko su plaćeni, kakve su im smene. Više me brine činjenica da su na početku pandemije radili bez neophodne zaštitne opreme. Više me brine činjenica da je preko 100 lekara preminulo. Iskreno, da sam ja lekar u ovoj zemlji, vrlo bih se pitala da li je budućnost ovde nešto što mi treba ili da svoju sreću nađem u nekoj zemlji gde će se ipak sistem bolje postarati o meni. Dobro, negde kada govorimo o lekarima, medicinskim tehničarima i sestrama, polazimo uvek od te tačke da država treba da im pomogne. Koliko mi znamo nekada, iskoristit ću ja kafanski rečnik, da budemo bezobrazni i nezahvalni. Da li ćemo mi, čim ovo prođe, za 2 meseca zaboraviti koliko su svi ti ljudi radili i isto biti drski, bezobrazni prema medicinskim sestrama kada odemo, ne znam, u neki dom zdravlja i ne možemo shvatiti, moramo sačekamo 10, 15, pa i pola sata. Ako je nešto sigurno, to je da ćemo sve zaboraviti onog momenta kad se završi. Mislim da dug koji imamo prema tim ljudima je nemerljiv i da prosto šta god da sada uradimo za njih kao društvo, da je malo. Jer taj nivo posvećenosti i spasavanja života i žrtve koju su oni podneli, mislim da bukvalno nije viđeno u posljednjih nekoliko decenija. Tako da setite se toga prosto svaki put kada se iznervirate u domu zdravlja. Da, pa to sad hoću upravo da kažemo. Negde očekujemo uvek da država treba da učini ovo, država treba da učini ona. Zaboravljamo da je nešto tu i do nas. E sad, tema s kojoj želim da razgovaram ovog jutra jeste vest koja je nama privukla pažnju. Naime, to je najava da će Hrvatska kriminalizovati osvetničku pornografiju. Naime, zahvaljujući naporima udruženja, sad ćete vidjeti tu Instagram stranicu, budi aktivna, budi emancipiran, i peticiju koju su pokrenuli, koju je potpisalo oko 9.000 građana, osvetnička pornografija biće tretirana kao zasebno krivično delo u Hrvatskoj. Mi smo juče negde razgovarali upravo i o ovoj temi pripremajući se za ovaj razgovor. Pa kako tebi deluje uopšte ova cela inicijativa? Pa mislim da je to sjajna vest i bilo bi divno da se tako nešto dogodi u Srbiji, zato što mislim da osvetnička pornografija nije kao problem dovoljno shvaćena ni u društvu, niti je prepoznata verovatno od strane nadležnih organa. Tome u prilog govori da je zbog svih osvetničkih i pornografskih grupa koje smo videli na Telegrafu uhapšena samo jedna osoba u Nišu za sve ovo vreme, iako su tim grupama bile desetine hiljada osoba koje su distribuirale takve fotografije i snimke. Nažalost, ne znamo šta se desilo sa uhapšenim, da li je pušten da se brani sa slobode, ne znamo kakve su optužbe protiv njega, ali ono što znamo je da je sve više i više žrtava, i to ne samo žena, već i muškaraca ovog fenomena, da je stvar vrlo ozbiljna zbog toga što izaziva teške psihičke posledice, izaziva velike društvene promjene u životu svake osobe, stid, suicidalne misli, psihološku traumu i tako dalje, i nesporno je da je to nešto što treba da bude kažnjeno u zatvoru. Prema novom zakonu koji treba i da ohrabri žrtve osvetničke pornografije da prijave zločin, kazna za deljenje intimnih snimaka i fotografija je prema njihovom predlogu do 3 godine zatvora. Sad, da li možeš da negde se nadaš, da li možeš da zamisliš da ovo bude i tema kod nas? Pa mogu da se nadam. Znam da u nekim državama poput Izraela i Belgije kazna je čak i veća, do maksimalnih 5 godina, i kazne su i novčane. I treća stvar, ono što je važno jeste da nasilnici i distributeri takvog sadržaja budu javno prozvani, jer mislim da za takve ljude je uvek najveća kazna da se javno zna ko su. I prosto, nažalost, do sada su uvek samo žrtve javne, njihovi identiteti su javni, a ljudi koji su iza kulisa i koji su počinioci tog krivičnog dela uvek su neki ljudi sa inicijalima, sa avatarima, za koje nikad ne znamo ko su i koji nikad ne trpe ni deo javne osude koju trpe njihove žrtve. Da, i oni ovde upravo se, ovo što si ti sada pomenula, negde pozivaju i na ono što se desilo sa tom Telegram grupom kod nas, koliko je, da je bilo preko 30.000 članova, svega je jedna osoba privedena pravdi. Sad, koliko su nam uopšte te moderne tehnologije olakšale partnerske odnose, a koliko su ih dodatno zakomplikovale? Pa mislim da su s jedne strane olakšale, posebno sad u doba korone kada je mnogo ljudi bilo usamljeno i to je zaista bio jedan jedini kanal preko koga su mogle da dele neku svoju intimnost. Sa druge strane, to je upravo i prijetnja jer nikad ne znate za koliko vremena može da izbije nešto što ste nekom poslali u najvećem poverenju. Tako da, nažalost, često su žrtve maloletne devojke koje prosto ni u školi, niti verovatno u kući nisu naučene ili sistemski nisu naučene kakav sve to rizik nosi, koje ne razmišljaju o posljedicama i nažalost, desi im se da tako rano ih život tako ošamari na jedan jako ružan način i potpuno nezaslužen. Da, ali negde moramo pokušamo da ih razumemo. To su sada novi vid komunikacije i funkcionisanja i u partnerskim odnosima. I sad samo bih za kraj pročitao upravo što donosi ovaj projekat. Kažu, nadamo se da je ovo početak talasa koji će definitivno kriminalizovati osvetničku pornografiju na Balkanu, ali šire zato talasa. I mi verujemo da će se i Zadovoljna baviti ovom temom. I negde naš sajt je prati sva dešavanja u celoj Srbiji iz minuta u minut, a posebno negde pažnja je bila usredsređena i na Mikser festival, gdje je ponovo negde u žižu interesovanja došao slučaj Branislava Lečića i to zbog obraćanja ispovest intervjua Merime Isaković koja je dala novinaru Aleksandru Đuričiću u okviru ovogodišnjeg Mikser festivala. Da li si ogledala bar deo ovog intervjua i kako je sada kada vidimo Merimu i čujemo njene reči uživo? Drugačije je, ja mislim, doživljaj od onoga kada je to napisano na papiru. Jeste, reč je o očigledno vrlo hrabroj ženi, kao što su to i ostale devojke koje su glumice koje su optužili Lečića i Miku Aleksića. Naravno, i pročitala sam i slušala sam je i nekako kao žena sam izuzetno zahvalna što je smogla snage da posle svih ovih godina u emigraciji priča o tome. Prosto nekako, bez obzira na to što postoji pretpostavka nevinosti koju moramo da poštujemo i po pravu, nekako teško je zamisliti da su baš sve te žene sa svih tih različitih krajeva sveta posle toliko godina se urotile i odlučile da nekog javno ponize tek tako. Mislim, voljela bih da tužilaštvo prosto uzme u obzir njen iskaz, makar ako ništa drugo o karakteru tog čoveka i da nekako konačno od tog tužilaštva čujemo šta će da urade po tom pitanju. Pošto do sada smo čuli samo 2-3 kratke rečenice koje nekako prosto nisu dovoljne i ne ulivaju mi nadu da će sve biti završeno kako treba i da će čovjek ukoliko je kriv biti izveden pred lice pravde. A sada nisu ni ovdje izostali oni komentari da je Merima predugo ćutala, da je se sve to dogodilo kada je ona imala 18. godina. I zbog čega tek sada progovara. Negde ona to objasnila time da ne bi ni progovorila da nije potrebna pomoć devojkama. Pa prvo, ja mislim da nijedna žena ne treba da se pravda zbog toga kada će da progovori. Ako će da progovori posle 65 godina, potpuno ima na to pravo i pitanje zašto je ćutala može da postavi samo neko ko prosto ne razume šta je priroda žrtve, šta je priroda takvih događaja, kakve psihičke posljedice ostavlja i tako dalje. Neko ko ne razume u kakvoj sredini živimo, koliko se žrtve stigmatizuju, koliko se stida nekako pravi oko cijelog tog pitanja. I mislim, možete i da pogledate po medijima šta su pričale kolege Miki Antića o tim devojkama koje ne poznaju, da bi vam bilo jasno koliko je... Miki Aleksić, izvinjam se. Da bi vam bilo jasno koliko je strašno reći to u ovom društvu i koliko su one zapravo hrabre što su to uradile. Ali ono što se desilo u petak, ukoliko ne grešim, ponovo je vraćena optužnica kada je reč o slučaju Miki Aleksića. Pa mislim, to je ono slučaj koji nam negde uliva nadu po brzini reagovanja nadležnih organa da će ove neke stvari ipak da se promene, ali kako da kažem, kompleksna je stvar i mnogo je opstrukcije, sigurna sam, i mnogo je pritiska sa raznih strana, tako da sve što mogu je da se nadam da će tužilaštvo istirati sve to do kraja. Sad ja moram da poverim nešto našim gledalacima. Juče kada smo pričali o ovom gostovanju, ti si rekla mi na Zadovoljnoj, jer od najčitanijih tekstova od početka jesu tekstovi u vezi sa temom rodne ravnopravnosti u jeziku. Draga Jelena, Verovala ti meni ili ne, ali to je tema u skoro svim nedeljnim izdanjima novina ovog jutra. Time se bavi i Biljana Srbljanović u svojoj nedeljnoj kolumni u Blicu. Naslov je Tvorba reči. Kaže, konačno smo nakon 11 godina prenemaganja, zatezanja, odustajanja i odlaganja dobili nove, odnosno unapređene zakone o rodnoj ravnopravnosti, zabrani diskriminacije, mada na zakon o istopolnim zajednicama bezrazložno i bez objašnjenja još čekamo. I sada se ona tu pita zbog čega nam je problem da negde prihvatimo tu rodnu ravnopravnost u jeziku. Kaže, dadilja, pralja, švalja, tkalja, to je struci skroz okej, nije rogopatno, ma kakvi ne lome jezik, baš je lepo i potpuno normalno i u svakodnevnom i u službenom govoru, ali sutkinja, astronautkinja, pilotkinja, pa to je čisto razaranje jezika. Ti se smeškaš, da li se slažeš sa Biljanom? Pa mi se sve je rekla. Nema tu mnogo šta da se doda. Mi na ovom našem novom portalu ženskomzadovoljno.rs smo se time bavili i dali smo rečnik rodne ravnopravnosti, sve ono što smo mogli da pronađemo i da sistematizujemo. I to je bio jedan od najčitanijih tekstova i to ljude zanima s pravom. Sad, meni je potpuno jasno da je ljudima teško da razbiju neke ustaljene obrasce mišljenja i ponašanja i da im te neke reči na prvo slušanje zvuče rogobatno, možda i na drugo i na treće, ali mogli bi samo da se sete da je pre 150 godina recimo isto tako bilo nezamislivo da žene glasaju, da žene vode kompanije, da žene idu u školu i tako dalje. Pa eto, isto kao što su tada ljudi bili verovatno šokirani tim novotarijama, tako verovatno su i sada ovim jezikom koji bi za koju godinu mogao da postane potpuno normalan. I jednostavno mislim da ono čega mi nismo svesni jeste koliko kroz te neke svakodnevne stvari, kroz jezik i drugo, ti neki patrijarhalni obrasci se i dalje održavaju. I prosto nekad se moraju malo promeniti na silu. Žene nijedno pravo nisu izborile baš potpuno mirnim putem, pa verovatno neće ni ovo. I mislim, meni je super, Biljana Srbljanović je dugo već govori i o tome što meni recimo ranije nije padalo na pamet, zašto ona ne želi da zovu Srbljanovićka, Srbljanovićeva i tako. I kako je uopšte u jeziku to pripadanje ocu ili suprugu je potpuno neka normalna stvar. Dobro, negdje nas uče da devojke dok se nudaju su Srbljanovićeve, kada se udaju muževljevo prezime, ako je Srbljanović, onda je Srbljanovićka. Ali zašto, recimo, to nije čudno? Ali koliko se ja sećam, ali sad nadam se da ne grešim, tako su me učili u osnovnoj školi. Pa to ti kažem, to je nešto što su te naučili, ali to što te neko nekad naučio ne znači da je to okej. Da je ispravno. Glasila s ovim povodom i Matica Srpska upravo. To smo mogli čitamo sinoć, ja mislim. I oni se kažu da je nedopustivo to da zakon bude obavezujući i da se predviđa kazna ukoliko se koriste rodno nekorektne forme. Ajde tako da kažemo. Ovo nazivaju oni iz Matice Srpske nedopustivim jezičkim inženjeringom. Sad, možeš li da se složiš na ovaj vid neodobravanja? Njima se ne dopada što će se plaćati kazne. Evo, izvini, samo da vi pročitam, novosti se bave tom temom na 10. i 11. strani. Kažu, Srbima planski otimaju Vukov jezik, to je naslov. Naime, kaznene mere odnose se na prekršaje organa javne vlasti, poslodavaca, osiguravajućih društava, mene i tebe, medija, političkih stranaka, sindikalnih udruženja. Shodno odredbi koja bude prekršena, kazna će se kretati od 50 do 2.000 do 2 miliona dinara, odnosno 5.000 do 150.000 dinara. Dobro, mislim, lično nikad nisam pristalica da se neke stvari uteruju novčanim kaznama i tako dalje, ali otpor korišćenju rodno ravnopravnog jezika je očigledno toliki da su zakonodavci smatrali da je neophodno da se malo oštrije izjasne prema tome. Sad pitanje je koliko će se taj zakon sprovoditi i da li će se te kazne baš primjenjivati u punoj meri, zato što mislim da bi onda pljuštale kazne svakodnevnom. Znači, ne znam prosto da li oni imaju toliko ljudi koji će sve to da prate i da kontrolišu. Da, ali dobro, da li možeš da razumeš i ovu, pošto sad jasno nam je na kojoj si strani, ali da li možeš da razumeš i drugu stranu? Naime, u novostima piše, dok jedni smatraju da ova pravila garantuju ista prava ženama i muškarcima, drugi tvrde da novi zakon zapravo uništava srpski jezik. Ko će koristiti izraze bakalinka, barutarka, đubretarka, čitačica brojila, grabljačica, turistička vodičkinja? Pa ne znam, niko se nije bunio na otorinolaringologiju, pa prosto mislim da će ljudi uspeti nekako da izgovore i to. Nadam se. Da misliš da smo razmaženi jezički, da sada se ovdje možda vodimo? Ne mislim da smo razmaženi. Mislim da neke jako dugačke i komplikovane reči nam nije problem da izgovorimo ako protiv njih nemamo ništa. Da, tu je Biljana također se dotakla upravo tih reči i pita se zašto je okej da kažemo zubotehničarka pa čak i zubarka, a teško nam je da prelomimo i kažemo stomatološkinja. Mislim da... Ja mislim da ćemo mi o tome čitati, Jelena, na zadovoljna.hr. Čitaćemo i na Zadovoljno i na mnogim drugim mjestima, vjerovatno, zato što mislim da ljudi koji su protivnici također neće ćutati. Ali eto, i to će biti zanimljivo kako će se na kraju. E, pa šta će biti zanimljivo kada je reč o našim digitalnim izdanjima? Ti si na mjestu direktorke razvoja Nova.rs i negde naš portal zaista. Meni je drago kad sam u društvu pa komentarišu, pa mi pošalju link ili kad mi kažu jesi li video uvest pa je link sa našeg portala. I vi ste negde nastavili tu lepu tradiciju koju je Zadovoljna.hr imala u Hrvatskoj i taj sajt je sada i kod nas na našem jeziku. Pa hvala ti. Prvo, mislim da je Nova.rs stvarno pokazala da za nešto više od godinu dana je postala nezaobilazan izvor vesti u Srbiji. Delimično zato što pišemo nekim stvarima o kojima drugi iz ne znam kojih razloga ne pišu. A drugo, zato što je portal sa užasno mnogo autorskog sadržaja. Mi imamo više od 2/3 autorskih tekstova na portalu i to je nešto na što smo zaista ponosni s obzirom na to da druge redakcije ni izbliza nemaju. Više su onako... copy-paste. Što se tiče Zadovoljne, to je jedan od novih proizvoda, samo jedan od novih proizvoda koji ćemo da predstavimo. To je ženski portal po hrvatskoj licenci koji radi ovdje ekipa u Srbiji. Vrlo smo zadovoljni rezultatima na početku. Također je portal sa mnogo originalnog sadržaja, bez dugačkih naslova. Naslovi su nam kraći nego tekstovi, što nije uvek slučaj. Da, sad koji se ti kažemo, počitam naslov i onda ne znam šta radim u tekstu uopšte. Autorski je sadržaj, imamo i naše kolumnistkinje i naše podcasterke. Vidiš kako lako se kaže. Sad dobro. E pa Sara Radojković je sada kod vas. Jeste, Jana Vučković i Jana Kalaba će svoj podcast Život na srpskom je nastaviti na Zadovoljno i nadamo se još nekim saradnjama kojima ne mogu sad javno da pričam, ali u svakom slučaju želimo da Zadovoljna bude portal za sve žene i muškarce, gdje će pročitati nešto lijepo, nešto pametno, nešto pismeno, autorski, aktuelno, gdje će čitati i o muškatlama i o ženskim pravima. Pa ne, ali sad hoćemo, zašto se zove sajt onda zadovoljna.rs? Pa dobro, računamo da će biti više žena, ali ove muškarci su također dobrodošli, naravno. I rekla si, ovo je samo jedan od noviteta. Možemo li bar nešto drugih noviteta dotknemo? Pa može. Evo, u ovih mjesec dana, pored Zadovoljne, imat ćemo i specijal Euro 2020. Znači, Nova TV je ekskluzivni emiter utakmica. Sve utakmice ćete moći gledati kod vas na televiziji. A kod nas na sajtu ćete moći posle utakmica da gledate golove, šanse, komentare i tako dalje. Biće vrlo vidno istaknuta na naslovnoj strani i to je također prvi veliki sportski specijal koji pravimo, s obzirom da prošle godine, nažalost, nije bilo takmičenja, gdje mislim da će se naša sportska redakcija onako baš pokazati u punom sjaju. I treći proizvod koji nije digitalan, ali nam je također veoma važan, to je print izdanje koje bi jako skoro trebalo da krene, koje također radi naša ekipa, gdje mislim da će i na novinskom tržištu publika koja i dalje voli da čita novine imati jedan proizvod koji će biti malo drugačiji od drugih. Ali nažalost, zbog cele situacije sa štamparijama, naše novine Nova su kao neka Georgina koja nikako da se porodi. A na kraju, pored svih silnih uspešnih srpskih štamparija, našli smo štampariju u Hrvatskoj koja je pristala da naštampa, našli smo i distributere i špeditere. Nadamo se da nećemo imati problema sa carinom, tako da se nadamo da će u najskorijem vreme, u narednim danima, novine biti na kioscima i da će svi moći da vide i taj treći proizvod naša kuća u mjesec dana. Kada postoji volja, uvek se pronađe način. Gledali smo sada, scrollovali smo po portalu zadovoljna.rs. U kojoj od onih rubrika najčešće klikću čitateljke, pošto ih ima više? Vidjeli smo ljubav i seks, psihologija, moda. Najviše prirodna moda i lepota i njena priča. To je jedna rubrika gdje imamo zaista priče najrazličitijih žena i o ženama, koje su vrlo inspirativne. U pitanju nisu samo poznate žene, već su i obične žene. Tu je devojka koja je pretrčala ultra trail, prešla nakon što je oporavila se od Hodgkinsovog limfoma i potpuno onako, kažem, Baš ima nekih super priča koje onako mogu da vas inspirišu i da vam pokažu da oko nas stvarno ima gomila sjajnih ljudi. I pozivamo sve buduće čitaoce i čitateljke da vas zaprate i na Instagramu, prisutnosti na društvenim mrežama, i to je negdje najbolji vid direktne komunikacije. Tako je. Jelena, hvala ti. Najlepše bilo zadovoljstvo razgovarati sa tobom ovog nedeljnog jutra. Bila je ovo naša koleginica Jelena Tušup, direktorka razvoja sajta Nova.rs.